Još jednom lijep pozdrav poštovani gledatelji u vijestima. Tijekom dana prema najavama iz Osječkog EPP-a trebali bi biti završeni radovi u Kapucinskoj ulici od Lučkog prilaza do križanja s ulicom Stjepana Radića na rekonstrukciji tramvajske infrastrukture. Nova dionica se otvara prema istoku Osijeka u etapama do zapadnog ulaza u tvrđu te će biti gotova do ožujka. Iz GPP-a kažu kako su zadovoljni dinamikom radova koji su uvjetovani pogodnim vremenskim prilikama, a nova dionica znači će i novu prometnu regulaciju u centru grada. Mi planiramo do popodnevnih sati pustiti u promet ovu dionicu, s tim da će, kao što možete vidjeti, znači Jegerova biti dvosmjerna do skretanja Adamićeve lijevo. Paralelno s tim zatvaramo križanje Europske avenije i Radićeve. U tom trenutku će znači komunikacija od smjera istoka prema zapadu, znači za vozila, skrenuti u ulicu Alojzija Stepinca koja će biti dostupna i lijevo i desno skretanje. Znači desno skretanje će voditi na šetališta kardinala Franje Šepera koje upravo sada radimo signalizaciju i kojemu ukrećemo smjer. Kada autobus dođe iz smjera istoka, kada dođe na raskrižje znači ulice Alojzija Stepinca, on će ići lijevo, znači ići će do Gajevog trga. 14. i 15. prosinca Osječki gospodarski centar bit će domaćin Green Matrix Summitu posvećenom Europskoj godini vještina potrebnih za zelenu i digitalnu tranziciju i transformaciju gospodarstva. Summit se održava pod pokroviteljstvom Europske komisije i Ministarstva gospodarstva i održivog razvoja, a namijenjen je, kažu organizatori, prvenstveno mladima, poduzetnicima, studentima, inovatorima i kreatorima razvojnih politika. U ovom prostoru održavat će se događaj koji će biti na tri pozornice, imat ćemo 8 moderatora, bit će preko 50 panelista, oko preko 10 panela i bit će nekoliko prezentacija na kojima će se predstaviti govornici tih renomiranih tvrtki. Ono što možemo reći, radi se o velikim imenima. Od institucija tu imamo od Europske komisije, Europske investicijske banke, Američke gospodarske komore, HUPA, AKD-a, HAMAG Bicro i niz drugih institucija kao što su i ministarstva. Industrijska tranzicija i Europe i svijeta, pa tako i Hrvatske je već započela i grad Osijek i Osječko-baranjska županija trebaju pronaći svoje mjesto. Dakle, i samim ovim činom i ovim događajem pokazujemo da itekako pratimo trendove, pratimo promjene, idemo u korak s njima. Kamo nakon završetka fakulteta? Pitanje je to koje si pri kraju školovanja postavljaju svi studenti, pa tako i oni s Osječkog filozofskog fakulteta. A kako bi jednostavnije došli do svog zanimanja i snova, na ovom je fakultetu po prvi puta održan tjedan karijera gdje se studentima predstavilo 40 poslodavaca iz raznih područja, od humanistike do IT-a. Vidio sam nekoliko zanimljivih štandova koji su vezani za neke IT sektore ili recimo bili su neki muzeji ili tako nešto. Meni se to osobno jako svidjelo jer smatram da bi se u nekom mom sektoru sociologije moglo naći dosta zanimljivih sadržaja i srodnih područja. Mislim da se humanističke i društvene znanosti nalaze u srži svih zbivanja unutar ovog grada, naše županije Republike Hrvatske. Zapravo mi moramo biti ono središte koje će onda emitirati zapravo jednu poruku o kojoj će se i raspravljati, jer to je ono što učimo studente ovdje, dakle da ne primamo olako informacije i da sa takvim jednim kritičkim stajalištem uđemo u ovo društvo, da uđemo zapravo i u izradu tih produkata koje će rezultirati s nečim materijalnim na koncu. Sport. Rukometaši Osijeka u utakmici 11. kola paket 24 Premier lige poraženi su u svojoj dvorani od ekipe Karlovca rezultatom 30-24. Šesti je to poraz Osijeka koji je i dalje ostao na petom mjestu na ljestvici skupine A. Najbolji strilac susreta bio je Ivano Grčić iz Karlovca sa 8 golova, Dominik Smojver je zabio 7, a kod Osijeka 6 golova postigli su Fran Ćurić i Karlova Šarević. Davali smo sve od sebe, ali to danas nije bilo dovoljno. Nismo bili pravi, možda čak i najlošija utakmica ove sezone. Sigurno treba čestitati Karlovcu, a mi trebamo naći gdje je problem, dignuti glave i pripremati se za sljedeće utakmice.
Nama se potrefilo da je možda danas najgora utakmica ove sezone. Kad smo trebali biti najbolji, nismo baš bili. Nekakvi unutarnji problemi koje smo imali, ali nebitno za javnost. Tako da, kažem još jednom čestitke njima. Možda je bio i preveliki pritisak jer smo apostrofirali ovu utakmicu kao najbitniju u ovom dijelu sezone. Možda je i psihološka priprema bila kriva, za to preuzimam kompletnu odgovornost. I za kraj prognoza vremena. Sutra će u Slavoniji i Baranji biti pretežno oblačno, povremeno s kišom, u gorju može biti susnježice, a navečer uglavnom suho. Vjetar će biti slab do umjeren jugoistočni i u drugom dijelu dana sjeverozapadni i sjeverni. Temperatura zraka će se kretati između 3 i 7 Celzijevi stupnjeva. U srijedu će biti pak djelomično sunčano. Vjetar slab do umjeren, sjeverozapadni i sjeverni. Jutarnja temperatura zraka je između minus 3 i 0, a najviše dnevno 2 do 5 Celzijevi stupnjeva. Stigli smo i do kraja vijesti. Hvala vam na pozornosti. Doviđenja.